Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti. Program za mlade, stanje oko izgradnje Centra za translacijsku medicinu Dječje bolnice Srebrnjak, plaće rukovodećih osoba u Zagrebačkom holdingu. Teme su to o kojima se najviše govorilo na aktualnom satu sjednice Gradske skupštine. Umjesto osoba koje menstruiraju, u programu za mlade stajao je pojam mlade djevojke i žene. Tako tvrdi članica povjerenstva za izradu programa za mlade, koja je zastupnicima poslala e-mail. E-mail zbog kojeg su zatražene dvije stanke, a traženo je da se točka makne s dnevnog reda jer je donesena nedemokratski. Ono što se danas dogodilo na samom početku sjednice Gradske skupštine Grada Zagreba je skandalozno. Naime, članica povjerenstva za izradu i praćenje programa za mlade, koji je bio sporan, odnosno koji se pokazao spornim u hrvatskoj javnosti, je poslala dopis svim gradskim zastupnicima u kojim izjavljuje da ovaj prijedlog, sporni prijedlog programa za mlade, nije izglasan u tom obliku na sjednici povjerenstva za izradu tog programa. I direktno optužuje gradonačelnika i njegove aktiviste iz platforme Možemo da su dorađivali program povjerenstva kojeg su sami imenovali. Izražavamo nevjerojatno čuđenje, dakle, tom skandalu da se nisu poštivale odluke povjerenstva, dakle, koje je gradonačelnik sam donio vezano uz program za mlade, već je platforma Možemo po svojim dobrim običajima išla prepravljati gotov dokument koji je došao pred skupštinu i gdje vidimo da ima svakakvih ideoloških perverzija. No za gradonačelnika tu nema ništa sporno. Postoji povjerenstvo koje ga utvrđuje, nakon toga, to jest radi draft programa. Nakon toga je bila tematska sjednica odbora za mlade u Gradskoj skupštini, nakon toga je gradski ured utvrdio konačan prijedlog koji sam ja poslao u Gradsku skupštinu i on će se ovdje raspraviti i usvojiti. I u tom smislu, znači, uloga povjerenstva je da izradi draft, ali ne na kraju da ga usvaja. Niti je predlagatelj povjerenstva, nego je predlagatelj sam ja kao gradonačelnik. A Tomašević kao gradonačelnik još ne zna što će biti s jednim od kapitalnih projekata, gradnjom Centra za translacijsku medicinu Dječje bolnice Srebrnjak. Za to ga je prozvala Gordana Rusak. Ja sam već navikla na to da on viče, mama, nisam ja, on je, i skriva se pod skute te mame. On nikako da preuzme odgovornost, ali možda ga datumi natjeraju da ipak to učini. I na kraju je tako ispalo, mislim da je shvatio poantu. Dakle, radovi na tom projektu započeli su u 21. godini, dakle, u četvrtom mjesecu 21. On je preuzeo, dakle, vlast u vrijeme kada je gradnja trajala. On je preuzeo projekt koji je bio u gradnji, ali on je tu gradnju zaustavio. Gradonačelnik odgovara kako su napadi iz te stranke posebice neumjesni. Većina aktera u Hrvatskoj govori da je najveći problem s tim projektom krenuo od početka, zato što je, kao što znate, bivši gradonačelnik radio kadrovske čistke po samoj bolnici, smjenjivao ravnatelja, smjenjivao upravu, mijenjao upravu, mijenjao voditelje projekta, i tu su se dvije godine od manje od tri godine koliko je projekt trebao trajati izgubile nepovratno. Otišla u vjetar, ništa se nije realiziralo. A onda su i odabrane tvrtke koje su na kraju imali međusobno različite probleme, tako da je na kraju realizacije projekta do ožujka ove godine bilo samo 4%. I zbog toga je projekt doveden u pitanje i, kažem, razmatramo različite opcije, razgovaramo, komuniciramo i sa državom i vezano za faziranje, i nakon toga ćemo donijeti odluku, jer ne mogu dozvoliti, kao što sam rekao, da 430 milijuna kuna padne na gradski proračun. Zastupnici HDZ-a izrazili su nezadovoljstvo jer je njihova točka kojom traže da se objave primanja svih rukovodećih osoba u Zagrebačkom holdingu stavljena na sam kraj dnevnog reda. Istaknuli su i kako je aktualni sat pokazao što gradonačelnika ljuti, a što veseli. Jako ga ljuti kada ga propitkujemo o ugovorima i pogotovo o aneksima ugovora čelnih ljudi gradskih tvrtki. Pokazalo se da kada govori o otkazima u Zagrebačkom holdingu, gradonačelnik Tomašević se smije. I mi smo uistinu danas njega prvi puta u ovih godinu dana vidjeli kako je istinski sretan i kako se veseli tuđoj nesreći. Predsjednik uprave holdinga je na nižoj plaći nego što je imala bivša predsjednica uprave holdinga. Uzeo je, recimo, predsjednik uprave holdinga kao službeni automobil na koji ima pravo, je uzeo automobil od dostavljača u holdingu,
koji, znači, za dostavljača bio predviđen, on ga koristi. Tako da sve te priče o nekakvim, ne znam kakvim pravima i u odnosu na ono što, na njihove plaće koje su onako ispod bilo kakve tržišne plaće u privatnom sektoru, a naslijedili su holding koji nikad nije bio u većim problemima, koji ima 4 milijarde kuna prihoda i koji moraju izvlačiti iz svih mogućih problema, raditi paralelno restrukturiranje, meni je potpuno bespredmetno. Sjednicu Gradske skupštine prati naš kolega Marijan Opačak. Marijane, do koje točke dnevnog reda su zastupnici došli? Bog, Sanja, mislim da je na redu 9. točka, sad je opet kratka stanka na kojoj će se skupštinari malo odmoriti. Skupština, kao što znaš, trebala početi u 9 sati, naravno prije toga su pred skupštinom bili prosjednici, a onda su i zbog ovog maila kojeg je poslala, kojeg su dobili zastupnici, uzeto je 45 minuta stanke nakon kojeg su sjedili, nakon kojeg je tek onda išao aktualni sat. Naravno, to je sve potrajalo. Teme jesu bile ponajviše dječja bolnica Srebrenjak, smeće i plaće šefova Zagrebačkog holdinga, a najviše tenzije digao je upravo taj zahtjev HDZ-a. O tim točkama večeras će sa mnom ću porazgovarati sa Brankom Mačićem iz Zagreb je naš i sa Slavojnom Dobrovićem iz Domovinskog pokreta. Evo, gospodine Ančiću, vi ste vlast. Sudjelujete u vlasti. Najveće tenzije digao je u biti zahtjev HDZ-a da se objave podaci o primanjima šefova rukovoditelja Zagrebačkog holdinga. Osobno nisam osjetio da su to bile izrazite tenzije. Mislim da je taj razlog, odnosno to traženje, opravdano. Međutim, tu treba to staviti u kontekst. Znači, svi ugovori menadžerski koji jesu bili potpisani su u skladu sa zakonom, to je jako važno. Drugo, da su pozicije koje se zauzimaju u gradskim poduzećima, te menadžerske, daleko manje plaćene nego što su one plaćene u privatnom sektoru. A za bilo kakvo dobro rukovođenje takvim poduzećima trebate jedan kadar koji ima iskustva i da radi u privatnim poduzećima i koji ima zapravo iskustva rada u velikim sustavima. Svi ostale informacije koje mogu, a da ne krše se zapravo odredbe ugovora i elemente GDPR-a, po meni mogu biti dostupne i mogu se propitivati, ali baš konkretno u ovim slučajevima ne vidimo apsolutno ništa sporno. Najveće kritike su biti zato došle iz tog razloga što ti rukovoditelji, novi rukovoditelji, biti imaju pravo korištenja auta, žive izvan Zagreba, pa se postavljalo pitanje gdje plaćaju prireze, poreze i ove ostale stvari. Neki su to usporedili kao sa onim beneficijama koje imaju saborski zastupnici. Pa inače, poznato zapravo da u poslovnom svijetu i u svijetu poduzeća gdje menadžeri zauzimaju dosta važne funkcije, znači, ali nisu one presudne, presudni su između ostalog i radnici koji rade u tim poduzećima, ali da ipak neka viša razina odgovornosti postoji na razini menadžerskih struktura, da one inače imaju neke uvjete koji su nešto malo nadstandardni od onoga što imaju možda prosječni radnici u tim istim poduzećima. Tako da, konkretno kod ovoga, baš što je HDZ tražio, ne izlazi ništa izvan gabarita onoga što je poprilično uobičajeno, da pače, mi smo, kad smo preuzeli vlast, te stvari stavili u jedan pristojniji kontekst, oni su zapravo smanjene. Daleko manje nego što su bile u prethodnoj vlasti, kada su upravo kolege iz HDZ obnašale vrlo važne funkcije u tom holdingu, pa između ostalog bile u nadzornom odboru tog istog holdinga. I bili partneri vlasti kao što ste vi sada iz Zagreba. Tako je. Gospodine Dobroviću, gradonačelnik je za zaustavljanje radova na dječjoj bolnici Srebrenjak u biti otkrivio prošlu vlast, bivšu vlast. 2 godine se nije radilo ništa. Izrađeno je samo 4%, ostatak nije bio niti završen i kaže da je u biti opet najveća odgovornost na bivšoj vlasti. Rokovi jesu produženi, hoće li se uspjeti što napraviti? Teško je reći. Međutim, kada govorimo o ovom, znamo, vrlo vrijednom projektu, onda definitivno ne možemo zanijekati činjenicu da je prošla gradska uprava činila neobične stvari po pitanju toga projekta. Postavljanje nekih svojih ljudi, smjenama i tako dalje, promjenama u samom projektu, o tome smo mogli čuti. Vlast se promijenila i sada je u stvari odgovornost na novoj gradskoj upravi. Međutim, ja nisam posve zadovoljan s načinom na koji se sada tome pristupa. Dakle, previše se stalno ističe kako je to greška prethodne strukture i tako dalje. Mislim da
oni trebaju kod svake stvari podvući crtu, vidjeti zatečeno stanje i napraviti najbolje što mogu da se u interesu građana, možda zaštite projekta i svega vrijednoga što je time bilo zamišljeno, napravi najviše. Dakle, ovdje se ponašati poput neke možda uvrijeđene tetke koja ovo ili ono nešto bi, nešto ne bi, pa neko će drugi, najgore je odgađanje, neodlučnost i nespremnost da se uz svu odgovornost pristupi vrlo važnim temama. To odgađanje bi u konačnici građane moglo koštati pola milijarde kuna. Ja ne znam točno, ne bih htio spekulirati jer se nisam upoznat. Sasvim sigurno je da se danas još uvijek može napraviti puno da se stvari spase. Ja sam uvjeren u to, ali ja nisam s tim upoznat. Tako da je naravno odgovornost na upravi da se time ozbiljno pozabave. To očekuju građani. Na sjednici se naravno postavilo i pitanje hoće li ovaj ambiciozni plan gospodina gradonačelnika oko novog načina skupljanja otpada i svega ostaloga biti uopće u mogućnosti startati 1. srpnja. Pa evo, mi smo, nekoliko je točaka i Domovinski pokret je predložio točku dnevnog reda u kojem stvari tražimo izvješće gradske uprave u kojem bi oni morali doći do zaključka da vjerojatno nisu spremni sa 1. srpnjem, zato što grad Zagreb i svi problemi koje imamo u gradskom sustavu gospodarenja otpadom, puno toga proističe iz činjenice da se išlo odvojeno prikupljanje bez kompletne infrastrukture. Dakle, ne imati sortirnicu, ne imati kompostiranja dovoljno kapaciteta, a ići u odvojeno prikupljanje je put u kaotično stanje, ne uspostavljati dobar odnos sa korisnicima usluge i ne stvarati prilike da se iz troškova formiraju, generiraju neki prihodi. To je sve ono što imamo već sada u gradu Zagrebu i očekivali smo svi skupa, evo ja sad govorim kao građanin grada Zagreba, da će ovih godinu dana biti napravljeno puno više. Sada vidimo da praktički se po pitanju infrastrukture na koju sam ja posebno ukazivao, jer s novom odlukom se naravno očekuje pojačano odvojeno prikupljanje biorazgradivog otpada i suhih reciklabilnih tvari, da staviti Zagreb i Zagrepčane u priliku da se to poveća, a da nema infrastrukture, znači pojačani kaos i nered i dublje nepovjerenje građana. Na koncu će naši građani izgubiti svako povjerenje u instituciju, u grad, u sustav kao takav. To nije dobro. Gospodine Ančiću, gradonačelnik je sam rekao u veljači kad je ovaj plan predstavljen da je ovo jako ambiciozan plan i da je on, već i onda rekao da je pitanje hoće li ga uspjeti uopće provesti do 1. srpnja. Sad je opet odgoda, ali ono što mnogi primjećuju i građani i zastupnici i političari, to je na onome na čemu je Zagreb i naš platforma Možemo biti cijela i dobila izbore. U biti na smeću, na komunalnom uređenju i svemu ostalom i tu se vidi najmanje pomak. Pa ja ne bih se složio da se tu vidi najmanje pomaka. Neke stvari trebaju određeni vremenski period. Nedavno sam imao priliku biti u jednoj regiji u Njemačkoj koja je započela s tim procesima 1992. ususret konferenciji u Riju. Danas čine nevjerovatne stvari, ali za to je trebalo puni niz godina. Mi živimo u gradu gdje zapravo 20 do 30 godina se nije ništa napravilo po tom pitanju. Očekuje se sad naravno od nas daleko više i daleko brža nekakva reakcija. Upravo je malo prije gradonačelnik spominjao, svaki petak ima jednu veliku grupu koja se bavi upravo tim temama, gdje on sam osobno koordinira. Cijeli niz akcija i aktivnosti se trenutno provodi. Ovo što je spominjao kolega Dobrović vezano i za infrastrukturu, znači radi se i na tim segmentima. Ova odluka, i kako je bila najavljena na početku, je bila možda ambicioznija, a je bila upravo ambicioznija zato što nam je stalo. I nije stalo samo nama, između ostalog. Stalo je između ostalog i građanima. Vidjeli ste nedavnu anketu koja je provedena upravo u gradu Zagrebu. Velika je podrška i oko ove odluke. Građani dvotrećinskom većinom grada Zagreba podržavaju gradonačelnika da donosi takve odluke i spremni su i sami itekako sudjelovati u toj transformaciji. Hvala vam obojici na gostovanju u vijestima. Sanja, vraćamo se tebi u studiju, to bi bilo sve od nas. Hvala ti Marijane i naravno hvala tvojim gostima. A mi nastavljamo dalje. Malo je reći da su stanovnici Resnika bijesni dočekali odluku Zagrebačkog centra za gospodarenje otpadom o odlaganju građevinskog otpada u Resniku. Poručuju kako Resnik ne želi spalionicu i tuđe smeće, te da je energana obmana.
Iako iz grada tvrde da to nije klasični deponij, već mjesto gdje će materijal biti sortiran u različite vrste materijala i frakcije. I na taj način će se ponovno moći uvesti u ciklus građenja. Na jučerašnjem skupu građana bila je i naša ekipa. Evo priče. Nama smetlište ne treba. Jasni su stanovnici Resnika. Ovo je svrha ovoga, ne možemo tako razgovarati. Svrha nema, nema svrhe nikakve, slušaj. Nema tu svrhe, smetlište, prisvaraj. Jeste dogovorili da se očiste ulice u Resniku, ikako? Otkako ste tu, daj, nemojte pričati. Izgleda da se sve nekako tovari na kraj grada i upravo u Resnik. Građani Resnika su rekli svoje. Mi smo protiv apsolutno bilo čega što se tiče i građevinskog otpada, i sortirnice, i potencijalno nazovimo energane. Bez obzira što nemamo tu isto mišljenje, je od početka komunicirala, od početka je pružala ruku građanima da imaju više utjecaja na sam proces koji se tu događa. Malo prije sam u razgovoru sa gospodinom Korlajetom došao do informacije da to odlagalište građevinskog otpada u biti nije odlagalište, nego da se to koristi za nekakvu oporabu koja će se možda sutra koristiti za ponovnu izgradnju Zagreba nakon ove štete, nakon potresa. Također, rečeno mi je da će to biti privremeno odlagalište i da to neće imati nikakvog utjecaja na okoliš, negativnog utjecaja na okoliš i ni na život građana. Pa evo, kad ste sami rekli, kako je rekao zamjenik, da to nije odlagalište, onda zašto je privremena lokacija za to odlagalište? Šta god odlažemo mora biti registrirano i mora biti odlagalište. Ako gospodin Korlajet kaže da će to biti privremeno i koristit će se građevinski otpad za zagrebačke ceste, asfalt ili tako nešto, ili nasipavanje za Zrinjevac, onda nek bude na Jakuševcu, na postojećem platou gdje su kupljene drobilice koje nisu u funkciji i pustimo građane Resnika da u miru žive. Izgleda da im smeta ideja da na kraju sav otpad završi i kod njih ponovo. Pa eto, građani imaju na to pravo i kad ste rekli da je gospodin gradonačelnik Horlajet rekao da to nema nikakvog utjecaja na okoliš, htjeli bismo vidjeti studiju koja to potvrđuje, a ne ovako samo paušalno iznošenje nekih neprovjerenih činjenica, dakle nek predoći studiju. Osim tog odlagališta mogućeg koji će sad nastati, gospodin Korlajet je također rekao da to nema nikakve buke, da će se raditi po svim tim ekološkim standardima, da će biti poljevano vodom, da neće biti prašine, pa ipak do sad ljudi su uvijek bili nekako i razočarani. Vidimo što je bilo na Jakuševcu, tamo je stavljena drobilica, stara je, prašinu izbacuje do nevjerovatnim količinama, normalno da se ljudi boje ovdje. Čim je nešto privremeno, najvjerovatnije ostaje trajno. Ali oni su naše rješenje da je, mislim, barem opravdanje da se radi o gospodarskoj zoni i našli su si i susjedno krivce za nekakve moguće nuspojave prema okolišu, a to su ove dvije, tri betonare koje već godinama rade u industrijskoj zoni i do sad nisu imali nikakve problema, barem za zrak, što se tiče zraka, onečišćenja zraka i okoliša. Pa na kraju krajeva imaju nadležne inspekcije. Nek nadležne inspekcije naprave kontrolu i zraka i ispravnosti rada tih betonara. Mislite da će gradonačelnik poslušati građane Resnika nakon ovakvog zbora i možda neuspjele prezentacije? Ja bih voljela da posluša, međutim, poučena iskustvom i načinom djelovanja gospodina gradonačelnika, nisam baš sigurna u to. Vodit ćemo računa o tome da zbrinjavanje bude adekvatno popraćeno prskanjem. Dakle, provest ćemo sve ekološke mjere, mjerenje čestica, emisija i mislim da građani zaista ne moraju brinuti o zdravlju i o ugrozi, o ekološkoj ugrozi. Do toga sigurno neće doći. Evo, ja ću se prvi pobrinuti za to. Ipak, ovo privremeno odlagalište građani Resnika i dalje ne prihvaćaju. Današnjim prosvjedom uoči sjednice Gradske skupštine, udruga Resnik kao i 8 vijeća mjesnih odbora ponovno su upozorili na štetnost projekata Zagrebačkog centra za gospodarenje otpadom, poručivši da se time u Resniku želi izgraditi novi, još gori Jakuševec, i to 6,5 km od glavnog Zagrebačkog trga.
Zeleno-lijeva platforma Možemo naručila je istraživanje prema kojem ispada da rad zagrebačkog gradonačelnika Tomislava Tomaševića podržava više od 60% Zagrepčanki i Zagrepčana, a do čak više od 70% građana podržava otkaze u holdingu, i to u doba ove velike krize i inflacije. Mi nismo naručili istraživanje, već izašli na ulicu i pitali Zagrepčane što misle o ovoj temi. Prema istraživanju kojeg je naručila platforma Možemo Tomislava Tomaševića, ispada da ih podržava više od 60% građana. Jel vjerujete u to ili ne? Ne. Zašto? Pa mislim da nisu onaj, dobro još je rano, ali da nisu ono što su obećali, da još nisu od toga nešto puno napravili. Čemu su vas najviše razočarali? A baš niste našli pravog sugovornika. Ja stvarno ne pratim toliko. Recimo za roditelje, za ovo malo, ove naknade roditelje. Evo, to su mi najviše razočarali. Koju ocjenu bi vi dali Tomaševiću od 1 do 5 gradonačelniku grada Zagreba? 1 do 5, minus 1. Zašto minus 1? Vrlo je jasno svima ko imalo razumije što se događa. Evo, što se po vama to događa? Što se događa? Pa ništa se ne događa. Evo, upravo to. Oni su naručili anketu prema kojoj po njima više od 60% Zagrepčana njih podržava. Kako to komentirate? Ja nemam komentara. Mislim da svaki zdrav čovjek nekakvog zdravog uma jako dobro vidi i zna što se dešava ovdje. Pa neke stvari je dobro krenulo, neke je malo zaletel, recimo. Malo sam ono kod djece, pa te naknade, recimo, to mi se nekako nije, malo je rezao prebrzo. Treba je malo pričekati, po meni. Kako vam se čini Zagreb? Izgleda je pun smeća gdje god se čovjek okrenuo. To je istina, Nekad smo ga zvali Bijeli grad Zagreb. Danas daleko od toga, pa kad pogledate samo pred svakom kućom koliko ima tih kanti za otpad, otpada oko kanti, svuda okolo, a da ne govorimo malo kad se maknemo van grada. Puno je obećavao, malo se, recimo, smeće je problem broj jedan. Smeće. Kako komentirate da on cijelu svoju karijeru gradio na zelenom aktivizmu, na... A sad niš puno ne poduzima, upravo tako. Je. A čujte, ostalo još će se snaći. Tek je počeo prvu godinu. Oni su proveli anketu iz platforme Možemo prema njihovim rezultatima više od 60% Zagrepčana podržava njegov rad. Kako to komentirate? Jesi to stoji, ne stoji po vama? Pa, za sad ne baš u potpunosti. Ne. Još mora više raditi. I aktivirati se, pogotovo na političku bazu on je već dotjerao, ali ovo, još puno stvari treba. Ja ga izuzetno cijenim. Svi očekuju da preko noći napravi nešto što se ne može napraviti. Trudi se, svi se trude, a svi mu traže grešku, ne bi li sebi skupili neke pojene. Što je napravio dobro od kada je došao na vlast? Jednu stvar. Zapravo on ima puno stvari napraviti, tako da teško mi je reći jednu stvar. Evo, izdvojite mi jednu konkretnu stvar. Zakaj vas to toliko zanima, baš jedno? Pa ako je po vama sve dobro radi, valjda možete... Pa radi dobro, možda nije do kraja napravio. Predsjednik Domovinskog pokreta i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava pozdravio je odbijenicu ministra pravosuđa Ivana Malenice za pomilovanjem bivših čelnika Jugoslavenske tajne službe Josipa Perkovića i Zdravka Mustača, smatrajući njihov doprinos u Domovinskom ratu upitnim. Osim što su ga novinari pitali oko Perkovića i Mustača, Penava je konferenciju sazvao kako bi od vlade hitno zatražio zabranu izvoza žitarica ili uvođenje prvenstva prvokupa od strane vlade na te žitarice. Novinara je najviše zanimalo što Penava misli o vladinom crvenom kartonu za pomilovanje udbaških šefova Mustača i Perkovića. Dobročinstva u jednom periodu vremena ne brišu zločine, poglavito zločine likvidacije nedužnih ljudi u nekom drugom vremenu. Tako da pravosuđe je tu trebalo reći Hrvatsko svoj pravorijek, nažalost nije, učinilo je to njemačko pravosuđe. Govori nam to puno o tome u kakvoj državi živimo. Ova odluka ministra Malenice je jedina normalna odluka koju ja pozdravljam.
Na novinarsko pitanje o ministru obrane Mariju Banožiću, koji rekao da Eto neće vratiti stan, ali će Eto platiti kaznu, Penava je kazao kako je Banožić sramota svih nas. Mislim da je jasno svima da je gospodin ministar Mario Banožić sramota svih nas, sramota hrvatske vlade. Meni je iskreno neugodno što je gospodin dolazi iz Vukovarsko-srijemske županije. Mislim da svi ljudi pričamo o Domovinskom ratu. Jasno je koliko je ta županija dala u Domovinskom ratu za stvaranje ove države. To nije bilo zato da bi danas ljudi poput Marija Banožića sebi ostvarivali ovakve povlastice na ovakav način, sebi dodjeljivali stanove, ulagali u te stanove, država ulagala u te stanove da bi oni ugodno živjeli. O kvadratima neću ni pričati, i to sad sve da se još dogodi u kontekstu nezbrinutih ljudi na Banovini ili u Zagrebu, za mene je prije svega ljudska katastrofa. A velika katastrofa tek prema procjenama nekih dolazi. U Mađarskoj je primjerice Viktor Orban već zamrznuo cijene nekih prehrambenih namirnica, uveo izvanredno stanje, nabio je dodatni porez bankama i velikim korporacijama koji u ratu zarađuju. A što radi Andrej Plenković? Naslikava se na skupom bankara i milijardera u Davosu na Svjetskom ekonomskom forumu, pa se Penava pita među ostalim hoće li vlada postupiti odgovorno. Odgovorno ponašanje u ovom trenutku zahtjeva ili ograničavanje, odnosno zabranu izvoza žitarica, ili uvođenje prvenstva prvokupa od strane vlade Republike Hrvatske na te iste žitarice. Zahtjeva podhitno porezno rasterećenje, dakle nultu stopu poreza na sve osnovne živežne namirnice poput brašna, šećera, ulja i tako dalje. I treće, kako je svaka nevolja ujedno i prigoda, ovu prigodu konačno trebamo iskoristiti za pojačavanje vlastitih kapaciteta proizvodnje. Koliko je situacija ozbiljna, govori činjenica da samo Rusija i Ukrajina čine više od 50% cijele svjetske proizvodnje suncokreta i suncokretova ulja, a žetva žitarica u Hrvatskoj kreće za nešto manje od mjesec dana. Na potezu su resorni ministri i Andrej Plenković. Sad se zaboravila. Uglavnom sunčano vrijeme nastavlja se i sutra, no samo u prvom dijelu dana. Kasnije nam stiže pogoršanje u obliku kiše i grmljavine. U Zagrebu će biti većinom sunčano, povremeno s umjerenom naoblakom. Prema kraju dana postupan porast na oblake, a u noći na subotu kiša i grmljavina. Vjetar uglavnom slab. Najniža jutarnja temperatura od 15 do 18, a najviša dnevna između 28 i 30 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu pretežno, u većini krajeva unutrašnjosti djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom. Poslije podne uz jači razvoj oblaka mjestimice može biti kiše, moguće i pljuskova s grmljavinom, uglavnom na zapadu zemlje. Na večer i u noći na subotu sa sjevera jače naoblačenje s kišom. Vjetar većinom slab, ponegdje u gorju i uz obalu umjeren jugozapadni, a na istoku i na otvorenom moru sjeverozapadni. Najniža jutra temperatura između 11 i 16, na Jadranu od 17 do 22. Najviša dnevna uglavnom između 26 i 31 Celzijev stupanj. Kao i prethodnog dana, na području cijele zemlje prevladavat će razmjerno povoljne biometeorološke prilike. Utjecaj lokalnih nestabilnosti tijekom dana neće biti značajan, pa će se većina ljudi osjećati dobro i biti dobrog raspoloženja. Nešto jači utjecaj vremena na raspoloženje i zdravlje ljudi očekuje se u večernjim satima i u noći na subotu, zbog čega osjetljivi meteoropati i kronični bolesnici mogu osjetiti jačanje tegoba i imati slabi san. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.